odnosno dali prijedlog na razmatranje i gradonačelniku i dotičnim gradskim službama. Riječ je o antiinflacijskim mjerama, mjerama koje u ovom trenutku mogu pomoći da se bar malo prevladaju galopirajući troškovi inflacije u Hrvatskoj, pogotovo za građane grada Zagreba koji koriste javni prijevoz i koji svoju djecu odvoze u privatne vrtiće. Zašto to govorim? Zato jer mi smo predložili da radnički pokaz iznosi za one ljude koji rade 100 kuna na mjesečnoj razini, dok za đake i studente taj pokaz bi trebao iznositi 50 kuna. To je ujedno i jedna ekološka mjera koja bi trebala potaknuti također da što veći broj učenika, studenata, ali i radnika koristi javni gradski prijevoz, pogotovo u vrijeme krize. Mnoge zemlje su to napravile, tome su preskočile, jednostavno kako bi potaknuli svoje građane da što više koriste javni gradski prijevoz, ali s druge strane to je jedna mjera koja može generirati dodatni prihod ZET-u koji najviše svojih prihoda ostvaruje upravo iz dotacija grada Zagreba. Jer kao što znate, ljudi izbjegavaju plaćati te karte, uzimaju karte od 4 kune, ponekad se švercaju u tramvaju i to jednostavno nije dobro. Na ovaj način omogućili bi svima da mogu odvojiti za jedan mali novac kartu da se bezbrižno voze mjesečno sa svojim pokazom i da više ne moraju misliti o tome. A s druge strane, riješili bi i prometne gužve. To je jedan prijedlog koji smo uputili i prema gradonačelniku grada Zagreba. Taj prijedlog do sada nismo dobili nikakvo očitovanje. Vjerujem da razmišljaju o tome.